Projekt Reci ne koji provodi općina Stari Mikanovci traje 12 mjeseci, počevši 29. lipnja 2022. godine do 29. lipnja 2023. godine. Vrijednost projekta iznosi 387.466 kuna i 97 lipa. U 12 mjeseci trajanja projekta provedene su mnoge aktivnosti koje su imale za cilj promicanje zdravlja i zdravih navika, te povećanje znanja i svijesti o važnosti prevencije bolesti, ovisnosti o drogama, alkoholu, duhanskim proizvodima te kockanju. Prva od aktivnosti je početna konferencija koja se održala 21. listopada 2022. godine na kojoj se predstavio projekt i aktivnosti u projektu. U periodu od 15.11. do 15.12. obilježava se mjesec borbe protiv ovisnosti, te su u sklopu toga određene trodnevne aktivnosti povodom Dana otvorenih vrata neovisnosti. Prva aktivnost je okrugli stol održan 15.11.2022. godine koji je održao partner Proni centra sa prijaviteljem u svrhu promicanja zdravlja i zdravih navika sa naglaskom na involviranje 5 udruga sa područja općine Stari Mikanovci. Na okruglom stolu je sudjelovalo 20 sudionika, predstavnici prijavitelja, partnera, predstavnici udruga i volonteri. Tema okruglog stola je bila koje ovisnosti sudionici prepoznaju kod mladih. Kako se to odražava na njihov rad sa mladima? Ima li aktivnih programa prevencije na području općine Stari Mikanovci? Te na koji način vide svoju ulogu u zajednici u prevenciji ovisnosti? Druga aktivnost je jednodnevni edukativno-terenski posjet terapijskoj zajednici Neovisnost u Vrbici. Organiziran 16.11.2022. godine, u posjeti je sudjelovalo 40 učenika osnovne škole Stjepana Cvrkovića Stari Mikanovci, volonteri te članovi projektnog tima. Sudionici su upoznati sa ciljem programa odvikavanja i rehabilitacije u terapijskoj zajednici te djelovanjem udruge na smanjenju fenomena ovisnosti na našim prostorima, promicanje zdravog načina života, kao i aktivno djelovanje u svim oblicima borbe protiv ovisnosti. Treća aktivnost je održana likovna radionica 17.11.2022. godine u osnovnoj školi Stjepana Cvrkovića Stari Mikanovci na kojoj je sudjelovalo 40 učenika osnovne škole, volonteri te članovi projektnog tima. Na radionici su učenici osnovne škole uz mentorstvo projektnog tima izradili crteže koji su bili sadržaj jumbo plakata, koji je dio sveobuhvatne medijske kampanje kojom će se podizati svijest i isticati važnost cilja projekta. U kontekstu cjeloživotnog učenja, u cilju jačanja i nadogradnje znanja i vještina, prijavitelja i partnera, u prostorijama prijavitelja provedene su 3 edukacije Izazov 2020. Edukacije je proveo vanjski stručnjak psiholog. Na edukacijama su polaznici upoznati sa osnovnim pojmovima vezanima uz bolest ovisnosti, razrađene su teme ovisnosti o alkoholu, pušenju, drogi i kockanju, te kako one utječu na funkciju ljudskog organizma. Partner projekta proveo je 4 seta radionica Živi zdrav u svrhu promicanja zdravlja i zdravih navika. Cilj radionica je primarna prevencija ovisnosti te prijenos znanja o promicanju zdravlja i zdravih navika te prevenciji navedenih ovisnosti usmjerenih na krajnje korisnike, odnosno na 60 učenika osnovne škole. Jednodnevni edukativno-terenski posjet klinici za psihijatriju Vrapče organiziran je 20.2.2023. U sklopu posjeta učenicima je bilo organizirano predavanje o ovisnosti mladi dr. Krešimira Radića, specijalista psihijatrije. Nakon predavanja učenici su posjetili muzej bolnice Vrapče gdje su vidjeli sve načine liječenja bolesnika kroz povijest, kao i tehnike liječenja te opremu koju je osoblje bolnice koristilo u terapijama.
U sklopu praktičnog dijela edukacije 13.4.2023. godine posjetili smo psihijatrijsku bolnicu Sveti Ivan, koja je ujedno i dnevna bolnica za ovisnost o kockanju u Republici Hrvatskoj. U sklopu posjeta organizira su interaktivna predavanja o ponašajnim ovisnostima te opće predavanje iz prakse, odnosno načinu, svrsi, prepoznavanju, osvješćivanju i liječenju ovisnosti. Kako? Pored da bio nikad ne dobio onoliko koliko bi napravio. Zbog uključivanja ostalih zainteresiranih građana te osiguranja održivosti projekta za buduće generacije, sve aktivnosti su popraćene medijskom kampanjom Biram neovisnost. Kroz razvoj 2 medijska promotivna spota, krajnji korisnici osmislili su i režirali sadržaj o prevenciji bolesti i ovisnosti te promicanju zdravlja i zdravog načina života kao primjenu svojih stečenih znanja i pozitivnog utjecaja koje su primili iz projekta Reci ne. Reci ne! U snimanje spota i kampanju provedenu na društvenim mrežama provela se i medijska kampanja putem jumbo plakata u trajanju od 6 mjeseci, te oglašavanje na 2 autobusa koje voze na lokalnim linijama prijevoza. Projekt Reci ne nije bio usmjeren samo na mlade, nego i na njihove roditelje, kao i sve društvene čimbenike, gdje ih se željelo potaknuti na razmišljanje o problemima i posljedicama o ovisnostima, upozoriti ih na potencijalne rizike ovisnosti, podignuti nivo svijesti o važnosti za pravilan odgoj i razvoj mladih osoba, te samim time osnažiti mlade i očuvati njihovo mentalno zdravlje u svrhu podizanja kvalitete života.